samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Magična noć snježnog punog mjeseca u Djevici. Zamislite želje i pustite čaroliju da vas oduševi. Naša stvarnost je često obasjana magijom punog mjeseca, a rituali poput zamišljanja želja na ovakvu noć nose posebnu čaroliju. U subotu 24. februara u 0 sati i 49 minuta, kada se dešava snježni pun mjesec u Djevici, pruža se prilika za duboko povezivanje sa univerzumom. Zamislite se kako stojite pod sjajem mjeseca, osjećajući njegovu svjetlost kako obasjava vaše biće. Udahnite duboko, oslobodite se svakodnevnih briga i dozvolite sebi da budete u potpunosti prisutni u tom trenutku. Sada je vrijeme da postavite svoje želje i ambicije pred univerzum. Kao što mjesec utiče na plime i oseke, tako može uticati i na naše emocionalno stanje i vibracije. Koristite tu energiju da vizualizujete svoje snove. Zamislite ih kao svijetle zvijezde koje sjaje na noćnom nebu jasno i čvrsto. Dok zamišljate svoje želje, pokušajte ih doživjeti emotivno. Osjetite radost, entuzijazam i zahvalnost kao da se već ostvarilo ono što želite. Neka ova energija ljubavi i zahvalnosti obavije vaše želje poput nježnog plašta. Ne zaboravite izraziti svoje želje jasno i pozitivno. Umjesto fokusiranja na ono što želite izbjeći, usmjerite pažnju na to što želite privući u svoj život. Svjetlost mjeseca će nositi vaše želje u univerzum, gdje će početi raditi na njihovom ostvarenju. Ova posebna veza s prirodom i kosmosom može vam donijeti duboko iskustvo i osnažiti vašu vezu sa univerzalnom energijom. Prepustite se magiji snježnog punog mjeseca u Djevici i dozvolite svojim snovima da procvjetaju pod njegovim svjetlom. Sretno! Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam! Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.